Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate Pressing N1 televizije. Ja sam Petar Štefanić. 25. je godina od priznanja Hrvatske. S nama će stoga večeras biti jedan od onih koji je 25 godina vidio sve i svašta u njoj. I ono dobro, i ono loše. Probat ćemo večeras malo neprotokolarno popričati o tome gdje smo stigli i što nas čeka, ali i u nekim aktualnostima s bivšim predsjednikom Sabora i HDZ-ovim veteranom Vladimirom Šeksom. Gospodine Šeks, dobra večer, dobrodošli u Pressing. Dobro večer. Recite mi za početak, vi ste bili u rovu kada je, ili na fronti recimo tako, kada je proglašena, odnosno priznata Republika Hrvatska. Da. Kako je to izgledalo? Pucali ste u zraku? Pa, bila je jedna odrešak jednog velikog veselja. Mm-hmm. Veselja, jer tada već je bilo jasno da se stvar potpuno primiće kraju. Mm-hmm. Da će rat prestati. I rat je ubrzo nakon toga i prestao. Tada već ste imali dojam da će prestati rat? Priznanje, samo priznanje je bila jedna spoznaja očita da više nema ništa od onoga projekta stvaranja Velike Srbije na liniji Virovitica, Karlovac, Karlobag, Ogulin, da je taj memorandumski projekt Velike Srbije otkidanjem, amputacijom dijelova hrvatskog teritorija da je propao i da je Hrvatska se našla pod međunarodnom zaštitom. Nema više, kada je međunarodno priznata država, to je postala Hrvatska, 15. siječnja, više nema pravne, međunarodno pravne mogućnosti da bi se nastavila oružana agresija. Ali cijela ta situacija, gospodine Šeks, do 95. trajala, onda tek... Ne, da, mi smo 95. godine, jedna od posebnih značajki međunarodnog priznanja toga 15. Mm-hmm. siječnja je bila u tome da kada se nije uspjelo sa mirovnim pregovorima, sa dolaskom UNPROFOR-a, kada se nije uspjelo da se preostali dijelovi koji su bili pod zaštitom Ujedinjenih naroda ili pod okupacijom, kako je to Hrvatska se izjašnjavala, kada nisu uspjeli, dakle, ti svi mirovni napori da dođe do mirnog razrješenja, tada je Hrvatska pribjegla vojnoj sili, u vojnoj redarstvenoj akciji Bljesku i Oluji. I to je međunarodno priznanje Hrvatske. Time što je Hrvatska bila međunarodno priznata država u to vrijeme, to je značilo to da Srbija nije intervenirala. Srbija nije intervenirala i omogućila je da se uredno dopustila je, prihvatila da se oruženom redarstvenom akcijom slomi Krajina i omogućila je da se dođe do mirne reintegracije Hrvatske. Recite mi, gospodine Šeks, jel mi 25 godina nakon rata, dakle, a recimo da je tako, naslušali smo se ovih dana tih rečenica kako imamo svoju državu, da je to temeljna vrijednost, a da je na generacijama koje dolaze da je učine prosperitetnom zemljom. Je li vama 25 godina nakon rata, to već zvuči kao malo jedna mantra koja se na ovim praznicima stalno ponavlja, kada ćemo prestati govoriti na taj način i je li vrijeme da, je li nasljeđe rata još uvijek preveliko u Hrvatskoj i je li previše živimo u tim starim vremenima, kada će već doći ta jedna generacija koja će krenuti gledati prema naprijed? 90. godine su bile u cijeloj jugoistočnoj Europi, u Sovjetskom savezu, u Jugoslaviji, u Čehoslovačkoj, dakle u svim istočnim zemljama, istočnog sistema, bilo vrijeme jednog velikog prevrata. Bio je slom tadašnjeg socijalističkog poretka, slom više nacionalnih država, slom Sovjetskog saveza, kao domino efekt nakon pada Berlinskog zida kao jednog simboličke razine, došlo je do rastakanja svih više nacionalnih država, pa tako i Jugoslavije. 90. godine donošenjem Božićnog ustava i svih onih odluka Hrvatskog sabora koji su trasirale put u međunarodno priznanje, zaključno sa međunarodnim priznanjem, istovremeno je projektiran i demokratski ustroj.
Dakle, mijenjala se i država i sustav kod nas. Tako je. Dobro. I to je bilo jedno bolno porađanje. To je bilo jedno bolno porađanje novoga sustava na razvalinama staroga sustava, onoga što je se naznačivalo ili komunizam ili samoupravni socijalizam. Na tim razvalinama rađao se novi demokratski poredak. Kakva je sad hrvatska država? To je bila jedna bolna tranzicija. Ta tranzicija nije ni do dan danas dovršena. Jeste zadovoljni vi sa Hrvatskom danas? Ja sam zadovoljan i tekako sa onim dijelom Hrvatske danas, gdje je Hrvatska riješila svoje povijesne zadaće. Od time što je postala suverena, neovisna, demokratska država, što je uveden demokratski sustav. A to znamo već 20 godina, gospodin Šeks. To znamo. Dobro. To znamo što je Hrvatska došla pod zaštitu Sjevernoatlantskog saveza, dakle u sustavu je kolektivne sigurnosti, time što je Hrvatska članica Evropske unije, ali onaj drugi dio hrvatskog ustava, da se Hrvatska realizira kao socijalna država, kao država vladavine prava, kao država zaštite svih ljudskih sloboda i prava, a posebno da se ostvari kao socijalna država. S time niste zadovoljni? Ne. S time gdje se najviše zakazalo, gospodine Šeks? Taj dio zakazao se kada su riješene te velike povijesne zadaće. Državnost, suverenost, neovisnost, ulazak u Europsku uniju, Atlantski pakt. Kada su te sve zadaće, istovremeno sa tim zadaćama se zastalo. Zastao je proces ostvarenja Hrvatske kao pravne države i ozbiljenja kao socijalne države. Je li Hrvatska danas pravna država, gospodine Šeks? Hrvatska je danas pravna država. Da li je država vladavine prava? Ali je država i vladavina prava je, ali i vladavina prava, ali sa ozbiljnim problemima i defektima u funkcioniranju pravne države. Primjerice? Sa ozbiljnim defektima, primjerice, počelo je to već negdje 95. 7. 8. godine, nakon tih velikih uspjeha u teritorijalnom zaokruženju. Tada u hrvatskoj politici, ja sam bio potpredsjednik vlade za unutarnju politiku, vodio sam cjelokupni projekt da se već pojavni rudimentarni oblici koruptivnog kriminala da se preventivno suzbiju i nakon toga represiju pravno onemoguće i u konačnici da se represivno sankcioniraju. Tada su bili prepoznati. Cijeli državni ustroj je prepoznao te. Ali dogodilo se... Na koga mislite vi, gospodine Šeks? Mislim na tada sve vladajuće strukture koje su bile i u koje sam i ja bio. Jedan od ključnih ljudi u kojima sam i ja bio. Međutim, u čemu se zakazalo? Zakazalo se u jednom bitnom elementu da nisu na učinkovit, efikasan način izgrađeni zaštitni kontrolni mehanizmi koji su trebali kao jedno alarmno zvono signalizirati simptome prvih pojavnih oblika gospodarskog, organiziranog i koruptivnog kriminala. Je li privatizacija bila pljačka, gospodine Šeks? Nije bila privatizacija pljačka, nego su se u privatizaciji događale određene pljačke. Mi smo imali tada već naznake prvih korupcionaških afera vezanih za one menadžerske kredite kroz privatizaciju, gdje su se u jednom djeliću sekunde, gdje su vješti maheri, u jednom djeliću sekunde, maheri, dakle družba koja se sastojala od direktora, menadžera, tada društvenih poduzeća i političkih moćnika, poglavito oni koji su situirani bili u bankarskom sektoru. Ja kao direktor banke dajem vama, kao direktor jednog poduzeća, dajem vam kredit. Dobro. Da vi kupite moje poduzeće. Na koga vi mislite, gospodine Šeks, kada sad tako govorite? Ja sam vodio krupnu, tešku, veliku bitku uz punu potporu i predsjednika Tuđmana, ali su maheri
bili domišljatiji i bili su jedan korak ispred nas. Govorite o ljudima koji su i dan danas dio hrvatskog gospodarskog establishmenta ili? O ljudima ja neću govoriti, jer niko od njih nije bio procesuiran. Mi smo uspjeli suzbiti te pojave u jednoj velikoj mjeri, ali su posljedice ostale. Drugi problem koji se pojavio u funkcioniranju pravne države, gdje smo 98. 99. godine upozoravali, ja sam upozoravao isto i mnogi brojni drugi, da se u Hrvatskoj odvija jedan proces u kojem pojedinci koji su situirani u visokoj državnoj hijerarhiji, da su oni izuzeti od zakona, da za njih zakoni ne vrijede i da je opće uvjerenje u javnosti, u hrvatskom društvu, da je uvjerenje u javnosti ako si ti visoko pozicioniran u stranci... I danas je tako uvjereni, gospodine Šeks. Ako si pozicioniran u stranci ili u vrhu državne vlasti, da za tebe zakon ne vrijedi. To je bio jedan... Ta jedna spoznaja u ogromnom dijelu hrvatske javnosti je bio jedan od rezultata gubitka kredibiliteta HDZ-a. I zato je na 3. siječnja... Došla nova vlast. Zato je HDZ bio kažen. Ali recite mi, gospodine Šeks, malo pričate mi općenito. Spominjete ovdje nekakvo kriminal, a nemate nijedno ime, nijedno konkretno ime ovdje ne nudite. Radi li se o ljudima koji dan danas su... Ne. Gospodarstvenici? Ne radi se o njima. Ne. Mi smo imali te korupcionaške afere, ali one nisu imale sudski epilog do tamo 2000. godine. Smatrate li to greškom da u toj razdoblju nije nijedan sudski epilog bio tih korupcionaških afera? Odgovorio sam na to pitanje s time što su pojedinci bili izuzeti od zakona. Represivni aparat koji ih je trebao procesuirati nije to činio. Kako se vi osjećate, gospodine Šeks, kada gledate sad na 25 godina obljetnice hrvatskog priznanja da imamo jednog premijera iza sebe kojem se sudi za korupciju? Dakle, konkretno Ivo Sanader. Pitanje šta će od toga svega biti? Te presude dolaze, padaju na Ustavnom sudu, na višoj instanciji. Kakav je vaš osjećaj kad pogledate da je premijer ove zemlje kasnije u tom razdoblju, ako se ne varam, na 5 slučajeva sudskih imao i 5 procesa? Pa sigurno je da svakom razumnom čovjeku ne mora biti nikakav političar, nego da mu mora teško pasti da je hrvatski premijer došao i u zatvor, došao i pod optužbu i bio i suđen u korupcionaškim aferama. I to je sigurno da je bacalo jednu mračnu sjenu na hrvatsku politiku. Ali vidite, stvari su opet na nekoj startnoj poziciji. Suđenja počinju iz početka. Što je za vas Ivo Sanader, gospodine Šeks? Ja o Ivi Sanaderu mogu govoriti u onom dijelu kad sam ga ja podupirao i kada je izabran za predsjednika stranke, da je on i u mojim očima, ali i očima i međunarodne zajednice moćnih evropskih državnika u hrvatskoj javnosti, u hrvatskim medijima bio čovjek koji je obećavao strahovito puno evropsku Hrvatsku. Što je on za vas sada, gospodine Šeks? Što je on za mene sada? Za mene sada čovjek koji se našao u jednoj... Ja sam njegova sudbina isprepletena i sa mojom sudbinom. Ja sam obilježen, jer sam bio dio toga sustava, bio sam njegov bliski politički i osobni prijatelj. I njegovo posrtanje i njegovi svi udari po njemu. Nije moj grijeh, ali ja njih doživljavam da oni udaraju i mene, jer sam ja bio toga kruga. To ne možete izbjeći ljudski. Je li on za vas kriminalac, gospodine? Kriminalac ja ne mogu to govoriti. Za nikoga kriminalac, pa čak ni za onoga koji je osuđen, bude osuđen pravomoćnom sudskom presudom. Ako je neko osuđen za kazneno djelo, kriminalac je profesija. Dobro. Recite mi, gospodine Šeks, što je to što ljude čini trenutačno u Hrvatskoj
Evo, i danas smo doista govorili puno obljetničarski i došao je sad trenutak da možemo malo i kritički. Zašto su ljudi pesimistični u Hrvatskoj 25 godina od priznanja Republike Hrvatske? Evo, recimo, vi dolazite iz Slavonije. Tamo je posebno teška situacija. Je li Slavonija zapravo regija koja je najveća žrtva svega što se događalo u Hrvatskoj u zadnjih 25 godina? Rekli ste da je tamo egzodus biblijskih razmjera se događao iz te regije. Slavonija je žrtva, ali ne žrtva neke planirane, smišljene državne politike bilo koje. Slavonija je došla, njeno gospodarstvo je u ratu uništeno. Ogromni dio gospodarstva Slavonije je uništen. Na to su se nadovezale još određene pogrešne politike. Politike koje nisu prepoznale, da Slavonija, dakle u širem smislu riječi Slavonije, to je sadašnji pet županija, to je tu uključujući do negdje do Novske, dakle to je jedna trećina Hrvatske, nisu politike prepoznale kakav će utjecaj imati utjecaj različitih politika i pronatalitetnih i gospodarskih politika i poticajnih politika. Što će dovesti do ovoga stanja u kojem se sada nalazi? Je li taj broj ljudi koji odlazi tamo zabrinjavajući za vas? Zastrašujući. Koji su to? To je zastrašujući. To su brojke koje su zastrašujući. Ja sam obišao i vidio sam desetke i desetke sela, naselja, gradova. To je zastrašujuće. Ali dobro, gospodin Šeks, nismo li se mi zapravo borili za ulazak u Europsku uniju gdje je protok ljudi, sloboda, ideja i ostalo, ako nekome ne paše da ide? Da su postojali efikasni zaštitni kontrolni mehanizmi. Mi imamo slobodno europsko tržište, jedinstveno i zajedničko tržište, slobodan je protok roba, nema carina, sve skupa. Ali da su naše inspekcijske službe kontrolirale uvoznike, ne uvozi država, uvoze uvoznici. To su poduzetnici, gospodine Šeks. To su poduzetnici. Da one, sad gledajte kakav je to jedan začarani krug. Da se kontroliralo uvoz mesa, poljoprivrednih svih mogućih proizvoda, voća, povrća, svega. Da se kontroliralo, takva roba bi bila zaustavljena na hrvatskoj granici i ne bi prešla hrvatsku granicu ili bi bila vraćena natrag. Roba bi bila ili uništena i nije se to radilo. Preplavljeno je hrvatsko tržište sa takvom nekvalitetnom tim smećem jednim. Mi smo jeli smeće, hranili smo se smećem. Uvoznici su se gramzivo, bahato time bogatili. Država nije kako treba reagirala. To je značilo da se gase tvornice pod vedrim nebom, da se gase farme, da se gase poljoprivredna gospodarstva. Dobro, vi uvoznike dakle, optužujete za ovo što se sad dogodilo u Slavoniji. Uvoznike, ali odgovornost države je tu bitna. Politike koja nije dala, koja nije kako treba reagirala. I sad vidite taj začarani krug. Iz jednog poljoprivrednog dijela Slavonije, Hrvatske, gasi se poljoprivredna proizvodnja, gase se farme, gasi se stoka, sve skupa, odlazi. Ljudi se nemaju gdje zaposliti i odlaze. Jel vi očekujete da se taj proces egzodusa iz Slavonije zaustavlja? Ja sam veliki optimist i premijer Plenković i vlada je to uočila. Imamo sjajne ministre koji dolaze iz Slavonije, imamo projekt Slavonije, da se taj kotač jednostavno okrene jedan puta natrag. Jer to bi značilo u strahovitu demografsku crnu sliku Hrvatske. To izumiranje, isto je to tako i u Vojvodini, isto je tako i u panonskom dijelu, isto i Srbije. To su slični ovaj trendovi, samo što oni imaju, oni Hrvatska ima mogućnost da naši mogu slobodno ulaziti. Slobodno mogu ulaziti. Protok, i sad se događa to je taj začarani krug. I zbog toga ćete vi naći u mjestima gdje svaka druga, treća kuća je prazna, prodaje se za par tisuća eura, mladi odlaze sa obiteljima, sa jednom kartom,
doma dobijaju stanove, dobre poslove, djeca. To više nisu oni gastarbajteri koji su odlazili u Njemačku pa se vraćali. Idu svi zajedno, cijele obitelji. Sada odlaze se. Dobro, je li to po vama prvi i najznačajniji problem trenutačno Hrvatske države? To je problem broj jedan. Dobro. Gospodine Šeks, hvala vam za sada. Malo smo se vratili u povijest i konstatirali po vama i prvi problem u ovoj zemlji. U nastavku emisije o tome kakvo je stanje hrvatskog parlamentarizma, koji su novi trendovi na Markovom trgu, ostanite i dalje uz Pressing. Pouzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. I kako je bilo? Zima u Srbiji. Sve što voli. Poštovani gledatelji, večeras se s nama u Pressingu saborski veteran Vladimir Šeks. Gospodine Šeks, spomenuli ste prije pauze gospodina Plenkovića. Kažu da ste vi njega stvorili politički. Kako gledate na ovo što on radi od kad je došao na čelo vlade? Ste zadovoljni? Stotinu puta trebamo demontirati. Ja njega nisam stvorio. On je stvorio samog sebe. U pravom trenutku ste ga pogurali. Riječi, ja sam samo dao potporu njegovoj odluci da se kandidira za predsjednika stranke. Jeste zadovoljni? A pritom sam žestoko kritizirao bivšeg predsjednika stranke radi načina vođenja njegove politike, gdje je on već dobivenu parlamentarnu pobjedu prokockao umjesto da se je bavio sa samopromoviranjem naših HDZ-ovih programskih ideja i kritiziranjem Kukuriku koalicije, on je okrenio vraćanje u povijesne teme. Povijesne razne teme i time su izgubljeni izbori. Jel mislite da gospodin Karamarko, kad ste ga već spomenuli, ovih dana se tumači da njegove pozicije su se malo poboljšale nakon ovog pada arbitraže u slučaju INA MOL? Dakle, on je i tužio prije neki dan gospodina Petrova i gospodina Bulja. Ja nikako ne vidim uzročnu posljedičnu vezu. Gospodin Tomislav Karamarko je morao sići sa političke pozornice, podnijeti ostavku i na mjesto potpredsjednika vlade i na mjesto predsjednika stranke, jer ne samo da nije uspio, nije on podnio ostavku, ono što se i što neki blagonaklono žele interpretirati zbog toga da on eto nije uspio u preslagivanju vlade. Dobro. Ne to što nije uspio nego, u preslagivanju, nego zbog toga što je on obmanio najveći dio stranačkog vrhovnih tijela da će uspjeti u tome, da ima već osigurano, da ima jamstva da će se doći do toga proslagivanja. Nema spavača Karamarkovih u KDZ-u, gospodine. Pa je onda išao jasno na raspuštanje parlamenta, rušenje Oreškovića, rušenje vlastite vlade. Tu je njegova politička odgovornost. Nema ljudi koji su sad još uvijek neki Karamarkovi ljudi koji provode neku politiku? Ništa nije isključeno, ali vrh Hrvatske demokratske zajednice skupa sa predsjednikom djeluje vrlo solidno. Mogu postojati različita mišljenja. Evo prije neki dan je gospodin Horvat, dakle, se usprotivio ovoj priči oko INA MOL-a. Ništa, to je sasvim jedan demokratski tu prodokazuje. Mi nismo više neka u onom smislu monolitna stranka. Andrej Plenković je unio u Hrvatsku demokratsku zajednicu jedan novi duh, a to je duh slobode izražavanja kritičkog mišljenja. Do njega je izražavanje kritičkog mišljenja i najdobronamjernije za vrijeme prethodnog predsjednika bio krimen.
Onaj koji izražava... Karamarka? Da. A recite mi, je li to tradicija HDZ-a od kad vi znate za nju? Je li to od 90-ih bilo već ne. Tako da je... Dakle, to... htio sam vas pitati na današnji dan vaš stav, recimo, o Franji Tuđmanu. Ja ću vam reći da je predsjednik Franjo Tuđman bio osoba koja je bila izrazito tolerantna, koja je i na sjednicama i Vrhovnog državnog vijeća, predsjedništva stranke, i, dakle, na stranačkim i užim i širim skupovima i te kako dopuštao izražavanje kritičkog mišljenja. To se često, gospodine Šeks, čuje o njemu, od njegovih suradnika, ali to da. Nije djelovalo kao na van da je zapravo Tuđman netko ko baš bi pustio baš preveliku on... demokraciju ni u stranci ni u državi. I te kako imao demokraciju. I te kako imao demokraciju. On je tolerirao. On nikoga, ali baš upamtite, nikoga nije dao izbaciti iz stranke. Jedini koji je izbačen iz stranke je Josip Manolić. Ali to... Kad se sam doveo od toga, Tuđman je tu grupaciju, kad je nastupila ta kriza, prva je nastupila 1991. godine, u kojoj sam i ja bio jedan optužen kao jedan od urotnika. Ali on, protiv njega, ja sam bio i tekako i optužen i zamalo i osuđen, jel? Da ja pripremam jedan teren, jednu grupaciju koja će njega i likvidirati, stvoriti neku drugu državu. Neku drugu državu. On je i u toj krizi, Mesić Manolić, kako se ona naziva, dobro. On je nastao i tu dvojicu ljudi i one koji su bili uz njih privući i zadržati u sebe do zadnjih momenata. Istina, trebali su otići na neke druge pozicije, ali on nikoga, on je bio isto faktor okupljanja. A dobro, gospodine, ja... To isto radi i Andrej Plenković. On je okupljač, on okuplja ljude. Dobro, moramo samo reći da, dakle, kad govorimo o gospodinu Tuđmanu, možda je bio demokratski orijentiran prema ljudima u stranci, ali sjetimo se naravno situacije u zagrebačkog gradonačelnika gdje se nije, kako je govorio, htjela dopustiti oporbena situacija u gradu Zagrebu, pa odnos prema novinarima, odnos prema političkim protivnicima. O tom potom je malo. Kakvi su bili odnosi, kako su se odnosili politički protivnici ili politički neprijatelji prema njemu, odnosio se on tako na sličan način i prema njima. Dobro. Recite mi koji je vaš stav, gospodine Šeks, pričamo sad, malo miješamo sadašnjost i prošlost, takav je dan. Koji je vaš stav o Josipu Brozu Titu iz ove sad pozicije? Oko toga se vode polemike, dakle, oko prošlosti generalno. A evo recite mi baš oko Josipa Broza Tita. On vama pozitivna ili negativna osoba? Suma sumarum negativna. Negativna. Treba promijeniti ime glavnog zagrebačkog trga. Ja mislim da u skladu sa... Da. Treba, jel? Da. A zašto se to ne dogodi već jednom nakon 25 godina hrvatske državnosti? Gledajte, u jednom dijelu novije hrvatske povijesti, u jednom dijelu, za vrijeme Drugog svjetskog rata, Josip Broz ima u jednom dijelu toga Drugog svjetskog rata ima pozitivnu ulogu. On je i zaslužan za prisjedinjenje brojnih krajeva. Sve to znamo. Tako je to. Ali Hrvatska, vjerojatno retorzija nakon rata vam je sporna, je li tako? Ta retorzija je davila pečat gdje je komunistički režim u tom prvom dijelu, nakon 45. godine, do negdje 50. godina, udario takav krvavi pečat da ima dobro, s pravom da je to zločinački komunistički režim. Recite mi, gospodine Šeks, jel vi mislite da ćete vi doživjeti trenutak kada će u Zagrebu više trg maršala Tita neće postojati? Ja mislim da ću živjeti još dosta dugo, ali da ću da to doživjeti. Mislite da će se to dogoditi vrlo skoro po vama? Mislim da. To je u ovlasti grada Zagreba prije svega. To je u ovlasti grada Zagreba, ali mislim da će... Sada je jedno povjerenstvo koje će malo širi značaj da se odredi prema simbolima svih totalitarnih režima i nacističkog i fašističkog i komunističkog i ustaškog. Stvaranje novog povjerenja sa prošlošću. Hoćemo mi doći u situaciju da to prevladamo mi konačno? Mi moramo to doći. Mislite da smo blizu? Ja vjerujem, mislim da će to biti još jako mukotrpno, mukotrpni proces, ali vjerujem da će do njega doći. Recite mi, što kažete o hrvatskoj predsjednici, gospodine Šeks, i o njenom mandatu za sada? Hrvatska predsjednica za sada se drži u okviru svojih ustavnih ovlasti. Da li bi neki potez ili neke mogli se provesti elegantnije ili drugačije, to je stvar
ukusa, to je stvar taktike. Nju je u prvoj godini njenog mandata, kada je bila u kohabitaciji sa Zoranom Milanovićem, dočekao jedno veliko neprijateljstvo prema njoj. To je Milanović i njegova vlada su bili generatori, sad tog nema. Generatori neprijateljstva. Dobro. Sad toga više nema. Sada je pristojna komunikacija, kohabitacija sa Andrejom Plenkovićem i mislim da će u toj kohabitaciji da će se predsjednica u okviru svojih ustavnih ovlasti da će tako i djelovati. Je li pogriješila gospodine Šeks ovim putom u Sjedinjene Američke Države? Vi ste bar u poziciji da možete biti kritični prema njoj. Možda se to moglo izvesti malo elegantnije, malo transparentnije, ali paljba koja se na nju osula iz svih mogućih oruđa i oružja sa svim mogućim plotunima gdje su se izražavaju takvi neprijateljski stavovi prema njoj, pokazuje i indicira upravo da je samo da je povod takvog neprijateljske paljbe prema njoj, nje navodne nespretnosti ili netransparentnosti puta u SAD, a da je zapravo stvarni razlog da je duboko političke naravi. Da je duboko političke naravi, da je to izražavanje neprijateljstva prema njoj kao predsjednici. Dobro, sa tim gardom. Zašto bi ona bila toliko sad u ovom trenutku značajna? I ono što sam vas htio pitati, 25 godina nakon priznanja. Što... Je li, gospodine Šeks, došao trenutak možda da mi prestanemo s praksom biranja neposrednog predsjednika? Je li ta osoba najneme se bira od svih građana, a nema ovlasti provoditi svoju politiku? Ili jedno s drugim mora biti u korelaciji, jer ovo se sad čini kao jedna jako čudna situacija? Mi smo imali polupredsjednički sustav za vrijeme predsjednika Tuđmana. 2000. i 2001. godine smo ga napustili i prešli na sustav parlamentarne vlade, što je bilo već tada primjereno novim okolnostima. Prestao je rat, sve nije trebala takva čvrsta uloga državnog poglavara koji je praktični šef vlade. Mi imamo predsjednika u ovom sustavu. Predsjednica ima određene ovlasti iz Ustava koje su primjerene ulozi predsjednike. Nama ne treba predsjednica ili predsjednik koji će biti ceremonijal majstor. Nije li gospođa predsjednica trenutačno u toj poziciji? Ne, ni govora. Ne. A recite mi koja bi bila ta neka njena ovlast trenutačno koju vi smatrate da ona ne smije, odnosno bilo koji drugi predsjednik, izgubiti? Dakle, je li to sukreacija vanjske politike, tajne službe? Mislite da to i dalje treba ostati u toj poziciji i da se mora za to tražiti mandat direktno od građana? Te tri ustavne ključne ovlasti, gdje su kreator vanjske politike zajedno sa vladom, u to spada i imenovanje i opozivanje diplomatskih konzularnih predstavnika, imenovanje šefova obavještajnih sigurnosnih službi i njena uloga kao vrhovne vojne zapovjednice. Mislim da to treba ostati. Dobro, a recite mi, gospodine Šeks, mi biramo predsjednicu neposredno i onda ona ode u Ameriku na službeni put i onda se kao pomalo i ljuti zašto je ti ljudi koji su birali, odnosno javnost, pita što ona tamo radila, ili privatno ili službeno. Kako mislite da je to u nekoj korelaciji? Dakle, ja vam velim da je to moglo se izvesti i elegantnije, da se to moglo izvesti i transparentniji način, da prestanu oni jezici. Ali kažem, količina i salve mržnje koji su se sručile na nju. Što ono znači mržnje? Što bi bio primjer, recimo, mržnje? To su mržnje, uvrede. Takve teške uvrede. Konkretno, gospodin Šeks? Ja takve uvrede neću u eteru. Da. Ono što je rekao zastupnik Saša Đujić, što je izrekao predsjednici. To je njegov Facebook status koji smo osudili i mi novinari. Imamo mi još različitih portala i medija gdje se uporedo sa jednim ismijavanjem, izrugivanjem, kombinira, zapravo se promiče jedna verzije, u biti jedne mržnje prema predsjednici. Dobro, a to je nije mržnje prema predsjednici koja je Kolinda. Nego? Zato prema što čemu? Je to Kolinda, to je zato što je ta predsjednica koju pojedini krugovi koji ju ne žele za i koji nisu željeli za predsjednicu, koji uzimaju, koji od muhe prave slona.
A dobro, recite mi, gospodine Šeks, složit ćemo se valjda da predsjednica ne može biti izuzeta od kritičkog promatranja i oporbe i novina. Ne treba biti. Ili tako, da. Samo, razlika... da mislite da se radi o mržnji prema Hrvatskoj. Je li ona daje povoda sa svojim rečenicama da tvrdi da ko nju napada, da malte ne napada i državu? Razlika je kad se neko brani u nužnoj obrani, mm-hmm. kao što se ona brani, razlika je kada se izražava kritičko mišljenje i kada se kritizira. Ali mogla objaviti na svojoj web stranici gdje putuje, kaže, s kim će se sresti, pa ništa od toga ne bi bilo. Mogla se sve rješavati na transparentni Dobro. Način, ali kažem, ta količina... Zašto su, gospodine Šeks, hrvatski veterani toliko nezadovoljni hrvatskom državom 25 godina od priznanja? Kako koji? Kako Nisu? Koji? Svi, jel? Ne. Ne. Ima se, sjeća se dojam da su zapravo cijele ne. Grupacije... Ne. Recimo, ovi ljudi oko HDZ-a okupljeni Hrvatski generalski zbor su manje kritični nego udruge koje su kampirali. Ja sam član Hrvatskog generalskog zbora. Tu se radi o različitim određenim koncepcijama. Nisu branitelji i oni koji su stvarni tvorci ove Hrvatske države, oni su nezadovoljni sa određenim potezima i sadašnjih i prijašnjih vlada. Nezadovoljni su svojim tretmanom, nezadovoljni su što im se... na dostojanstven način njihova uloga ne vrednuje. Mm-hmm. Ne toliko sa nekim materijalnim, nego sa... Ko za vas predstavlja branitelje, gospodine Šeks, trenutačno u Hrvatskoj? Branitelji su oni koji imaju status branitelja mm-hmm. prema zakonu. A tko ih najbolje prezentira? Je li to Hrvatski generalski zbor ili su to ljudi koji Hrvatski su sad u sukobu s njima i koji su kampirali? Hrvatski generalski zbor je isto također sui generis jedna udruga koja... Glavna zadaća udruga, braniteljskih udruga imaju bezbroj. Bilo bi idealno kad bi došlo do jedne krovne udruge. Zašto je to nije dogodilo, nego tisuće braniteljskih udruga? Je li to dobro da imamo pluralizam toliki? To je došlo zbog narcisoidnosti pojedinaca koji su željeli biti šefovi, predsjednici, vođe. Ali to će se isto morati doći do svijesti da se to... stavi pod jednu kapu. Dobro, recite mi kakva je opozicija, odnosno recite mi prije ovoga, zašto se Hrvatski sabor 25 godina također od priznanja Hrvatske doživljava još uvijek kao ima jako loš imidž u javnosti. Redovito najlošije ocjene dolaze saboru i kako gledate na saborski život danas sa strane, tamo dominiraju ljudi poput Ivana Pernara. Gledajte, Hrvatski sabor je u svakoj svojoj povijesnoj jednoj etapi imao svoju ulogu. Od 90. do 2000. godine, gdje posebno u onim godinama 91., 2., 3., 4., 5., Hrvatske, tu je bilo žarište političkog života. Sad više nije. To je bilo žarište političkog života. Postupno je to prelazilo žarište političkog života na vladu i na prvog hrvatskog predsjednika. Nakon 2000. godine, gdje Hrvatski sabor u vrijeme tada već jako razvijenih, dubokih podjela u hrvatskom društvu, opada njegov značaj u hrvatskom društvu, a i sami zastupnici i zastupnice u Hrvatskom saboru su doprinijeli u velikoj mjeri... Čime? U ogrom... Neradom, nedisciplinom, čime? Davanjem ružne slike u saboru. Ljudi su navikli i smatraju ako nisi u sabornici, ako te nema u sabornici, nisi na svom radnom mjestu. A mi smo... Što kažete za ove isprike da nije to jedino radno mjesto saborskog zastupnika? Nije to jedino radno mjesto. A trebao bi po vama biti češće tamo, bez obzira što mu to nije jedino radno mjesto. Gledajte, zastupnici bi trebali biti i u svojoj izbornoj jedinici, trebali biti i u sabornici, trebali biti i u svojim gradovima i općinama. A što kažete na ovu uzurpiranje, recimo, saborske govornice od strane Ivana Pernara? To je toliko jedna ogromna, te prazne sabornice. To je u toj mjeri počelo iritirati javnost, jer se bez ikakve mjere su sami sabornici degradirali svoj vlastiti sabor. A što kažete onima koji su stalno na govornici i pričaju kad treba i kad ne treba? Evo recimo, jel mislite da ovo gospodinu Pernaru? Čujte, gledajte, pa jasno da se i gospodin zastupnik Pernar kao i Most ili Živi zid da su to bili u biti protestni glasovi protiv glavnih političkih opcija. Ljudi su tražili nešto drugo, tražili su nešto novo. Brojni frustrirani ljudi, brojni ljudi koji su bili unesrećeni, koji su doživjeli na svojim leđima socijalne nepravde, nezaposleni,
sa malim mirovinama i sve skupa, svi su oni se okretali nekom trećem putu. Je li on za vas pozitivan politički lik ili... Nema parlamenta u Europi gdje nema živopisnih političkih ovaj. Znači samo živopisnost je za vaš ocjena. Ne mislite da radi nešto pozitivno za hrvatsko društvo ili negativno? Ja bih samo uveo malo više reda u to. Ja jesam za živost, jesam za da budu žustre i žestoke i paprene rasprave, ali postoji neka granica, nevidljiva granica pred koja se ne smije prelaziti i ako se prelazi ta granica, onda taj koji je prelazi treba biti upozoren. Dobro. Da što kažete na most, gospodine Šeks, jeste zadovoljni u HDZ-u sad vi kao saborski veteran, HDZ-u veteran, je li most lojalan partner HDZ-u trenutačno? Očekujete da čekate kraj mandata zajedno s mostom? Uz most voli da ih se zovu partneri. Da ih se partneri, da to nije koalicija, nego partnerstvo. Dobro. To je igra riječi samo jedna. Za sada ta jedan odnos vladanja funkcionira dobro, primjereno sa svim onim što je svaki od partnera donio u tu partnerski odnos. Samo mi recite kako vidite Božu Petrova na mjestu šefa sabora i sami ste bili sjedili u toj stolici? Ja mislim da on vrlo solidno obavlja. Vrlo solidno, našao se, dobro. Vrlo solidno. Dobro. Hvala vam, gospodine Šeks. Brzo nam je došla i druga pauza. Poštovani gledatelji, Pressing večeras. S nama je Vladimir Šeks u nastavku emisije još o nekim temama. Ostanite i dalje uz N1 televiziju. Uzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Nacional, najuticajniji politički tjednik u Hrvatskoj. Pronađite utorkom na kioscima. Nacional, novine koje mijenjaju Hrvatsku. Nacional, na krilima demokracije. Od sada, novi N1 Facebook profil s fokusom na vijesti iz Hrvatske. N1 Hrvatska. Lajkajte novu stranicu i pratite relevantne vijesti iz neposrednog okruženja na svom volu. Gledajte ekskluzivne video sadržaje s mjesta događaja. Postavljajte nam pitanja i budite u direktnom kontaktu s N1 timom koji uređuje vijesti. Ne čekajte da čujete od drugih. Budite u toku. Pratite N1 Hrvatska na Facebooku. Gledate Pressing, poštovani gledatelji. Večeras je s nama Vladimir Šeks. Gospodine Šeks, zašto četvrt stoljeća od osnutka Hrvatske države mi danas razgovaramo je li ministar znanosti i obrazovanja plagijator ili nije? Zato što se opet radi o jednom insceniranom sukobu. Prema svim mojim informacijama, ministar Barišić nije nikakav plagijator, nego je jedna skupina ljudi u jednoj pokušava u jednoj bjesomučnoj kampanji srušiti ministra, a time zadati i jedan udarac vlade Andreja Plenkovića i njemu osobu. Ali je li bilo normalno po vama da se postavlja osoba koja može imati, da tako kažem, tu mogućnost da se njega na taj način napada? Dakle, dugo bi nas sad dovelo do rasprave ili se radi o plagijatu ili ne. Osim toga i Odbor za etiku i znanost u obrazovanju je to proglasio. Jedan krnji odbor od svojih istomišljenika. Vidite da sad veliki dio akademske zajednice ukazuje da se ne radi o nikakvom plagijatu. Ali to je institucija ove zemlje, gospodine Šeks. Molim. Pa to je institucija ove zemlje. Što znači krnji? Isto, dakle, naprosto je to institucija ove zemlje. Isto imate i od sveučilišnu zajednicu u Zagrebu, u Hrvatske, koji su rekli da je sve ispravno, da je to već davno prije zaključen slučaj. Dobro, ali vama normalno da mi u našoj zemlji imamo mogućnost da ne možemo reći je li nešto plagijat ili nije? Nemamo prejudicirati. A tko bi to trebao odlučiti? Ne radi se. Pa već je to odlučeno. I onda još jednom na ovom odboru? Već je to odlučeno. Ovaj odbor za etiku
koga su napustili svi bitni relevantni članovi i u jednom krajnjem sastavu donio tu odluku. Dobra, zašto on postoji pokazuje... uopće, gospodine Šek? Čemu služi taj odbor ukoliko ne može nositi relevantne odluke? Služi da se ne bavi zlouporabama. Ali čemu je, koja je njegova funkcija ukoliko on nije taj koji odlučuje o tome? Zato što je... Trebali ga rasformirati, ukinuti? Napravljene već prije 5 godina i već verificirano i utvrđeno mjerodavno da ministar Barišić nije nikakav plagijator. I to sada se brojni znanstvenici i svijete osvakale dokazuju sve skupo da se radilo jednoj čak ni omaški koja je vrlo brzo bila ispravljena i da se ovdje radi samo jedna velika inkvizitorska kampanja. Zašto postoji odbor za etiku i znanost ukoliko njegove odluke se... Zato da poštuje pravila, a ne da radi nešto što nije u njegovom djelokrugu. Trebali bi ti ljudi snositi onda neku sankciju po vama ukoliko su... Oni bi trebali podnijeti ostavke svi redom. Dobro. Jer ako je prije 5 godina već u okviru sveučilišne zajednice ustanovljeno da se ne radi o nikakvom plagijatu i da je to svršena stvar, res judikata, gotovo, presuđeno. Sada izvlačenje iz naftalina ponovo, to ništa drugo nego stvar političkog obračuna. S ovim sam odgovorno zadovoljan, jer naime, ako tvrdite da su radili nešto krivo, pozvali ste ih sve konkretno na ostavke, ok, to je nešto što je minimum koji se traži kod ljudi koji osporavaju njihovo mišljenje. Ok, recite mi, kakvi su odnosi, gledaju nas i u Beogradu i u Sarajevu, kako im cijenite odnose trenutačno sa susjedima, dakle i sa Srbijom i sa BiH, situacija je sve samo ne stabilna, ja bih bar rekao. Hrvatska i Srbija su normalizirale svoje odnose prije 20 godina. I stvari su se dobro razvijale. Nastupom drugih političkih garnitura u Srbiji došlo je do određenih problema u odnosima Hrvatske i Srbije. Hrvatska je duboko zainteresirana da ima najbolje i dobre odnose sa svojim prvim susjedima. Napose sa Srbijom. Je li ih ima? Sada ih nema. A tko je kriv za to, gospodine Šeks? Sada ih nema. Dakle, Hrvatska je zainteresirana da ima sigurne granice, sigurnog susjeda. Srbija zainteresirana je to da Srbija uđe u Evropsku uniju. Samo Srbija treba ispuniti određene standarde. Retorika koja je dolazila iz Beograda, iz nekih najviših dužnosnika, ja sada želim biti koncilijantan i ne želim ni najmanje doliti ni jednu kap ulja na razgorijevanje neke vatre i konflikta između Hrvatske i Srbije. Ali srpsku politiku optužujete, je li tako? U najvećem hrvatskom interesu da se odnosi između Hrvata i Srba, hrvatskog i srpskog naroda i u Hrvatskoj i u Srbiji i na području bivše ex-Jugoslavije uredena na jedan primjeren način. Zašto? Zato što su ta dva naroda, hrvatski i srpski narod, i u Kraljevini Jugoslaviji, i u prvoj Jugoslaviji, i u drugoj Jugoslaviji, i sada u novom međunarodnom poretku, oni su diktirali i određivali kakav će biti, dakle, kakav je bio kvalitet hrvatsko-srpskih ili srpsko-hrvatskih odnosa, o tome je ovisila stabilnost i sigurnost cijelog ovog dijela Europe, posebno jugoistoka Europe. Jesu li ove sad razmirice posljedica nekih unutarnje političkih interesa trenutačno u Srbiji, pa se tu diže tenzija, ili je to neki suštinski problem s obzirom da i Srbija ima, ajde recimo tako, gleda s jedne strane prema Europi, s druge strane prema Rusiji. Jesmo li mi šta tome doprinijeli ili smo... Ja nigdje ne vidim da je neke odgovornosti i propusta na hrvatskoj strani. Srbija ponekad koristi određene poteze koji dolaze iz Hrvatske, ali koje nisu hrvatska službena državna politika, nego čak oni koji iskaču iz hrvatske državne politike, pa i pojedini srbijanski dužnosnici koriste... A što mislite? Na ovo ekstremno desničarenje pojedine skupina? Pa mislim jasno na pojedinačne ekstremne ljude ekstremiste koji su uvijek
koji se zaklinju u hrvatstvo, a uvijek su činili u biti najveću štetu hrvatskom narodu. Jeste li vi za to da se za dom spremni stavi izvan zakona? Ja sam za to da se, ono što je najavio i premijer Plenković... To smo čuli oko povjerenstva. To da se napravi to jedno povjerenstvo od istaknuti svih povjesničara, pravnika i da se zatvori ta, da se utvrdi način uporabe svih simbola totalitarnih režima. Ja u tome pravcu najviše, što bi ja želio da bude, ne da se ništa rješava zabranama ni sankcioniranjem, nego da se rješava na taj način da se u javnosti stvori jedan konsenzus. Ovi simboli su neprimjereni jednom demokratskom društvu i da se utječe da se ti simboli ne koriste. Zabrano se često ne postiže ništa, nego samo suprotan. Dobro, za dom spremni zvijezda petokraka, je li to paralela? Mi smo, vidite, gledajte, u izmjenama Ustava 90. godine smo izbacili iz Ustava ideoloških odrednica i zvijezdu petokraku crvenu i sve primjese socijalizma. Tako isto možemo učiniti u skladu sa rezolucijama Hrvatskog sabora, Vijeća Europe i Europskog parlamenta, isto sa svim simbolima totalitarnih režima. Moguće je naći, uz puno dobre volje, moguće je naći način uporabe da se svi oni simboli koji vrijeđaju, dobro, koji vrijeđaju osjećaj jednog dijela ljudi, da se oni jednostavno... Dobro. Gospodine Šeks, ide ovoga s vama vrijeme, jer vi ovoga o svemu puno znate, puno pričate, ali recite mi, onda moram vas pitati još, jako malo imam do kraja emisije, je li, nisam se vraćao na vašu političku karijeru, više puta ste pričali, je li ono što vas je pratilo kao neka stigma, ono, identificirati, locirati, transferirati sa generalom Gotovinom, je li vas to opterećuje, dakle, onaj put kada ste na taj način... To je još jedna nevjerojatna stvar gdje se jedan isječak sa moje konferencije za tisak jednom podmuklom manipulacijom neprekidno. Ja sam na konferenciji Hrvatskog sabora na upit novinara kakva je sada situacija, što je bilo govora na sjednici Vijeća obrane nacionalne sigurnosti u vezi generala Gotovine odgovorio sljedeće. Na toj sjednici Vijeća obrane nacionalne sigurnosti predsjednik Republike Stjepan Mesić i predsjednik vlade Ivo Sanader dali su nalog svim obavještajnim i sigurnosnim službama da operacionaliziraju i intenziviraju sve svoje aktivnosti usmjerene na identificiranje, lociranje, uhićenje i transferiranje generala Gotovine u Haag. Hrvatska televizija izraže ovaj prvi dio i ostaje visjeti samo u zraku ove četiri riječi. To je ta jedna podmukla, prljiva manipulacija. Dobro. Dobro, tako funkcionira i izrada isto televizijskih priloga. Recite mi, gospodine Šeks, živimo mi jako u nestabilnom svijetu. Danas smo probali, široka je tema, 25 godina od priznanja Republike Hrvatske, ali živimo u jako nestabilnom svijetu. Jer se vi bojite nekakvog novog rata, gospodine Šeks, možda? Ja se ne bojim novog rata, ali sigurno je da je u toj mjeri uzburkana globalna politička scena i da nije mir vječan, nije sigurnost vječna, neovisno što je Hrvatska članica NATO-a. Sve to nije dovoljno. U tom uzburkanom svijetu u kojem dolaze različite ugroze svih strana, vidimo šta se događa, šta je sa Ukrajinom, šta je sa Rusijom i šta je sa migrantskom krizom. Nije ništa isključeno, ali ne bojite ništa se. Ne. Ne bojite se rata. Evo, zadnje pitanje. Gdje vidite za 25 godina Hrvatsku? Dakle, hoćemo li i dalje, ono što sam na početku emisije pitao, vrtiti onu frazu važno da smo dobili državu, a na novim generacijama je da je konačno izgrade kakva je ili će ona za 25 godina konačno biti takva? Ja mislim da ćemo ostvariti taj san o državi socijalne pravde. Za 25 godina. Ili ranije? Ja se nadam i ranije. Gospodin Šeks, hvala vam lijepa što ste došli na N1 televiziju i bili gost Presinga. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan Presing. Večeras je s nama bio Vladimir Šeks. Želim vam da ostanete i dalje uz program N1 televizije.